Evo, poštovani slušatelji, poslušajmo jedan kratki prilog o današnjoj posjeti premijera Republike Hrvatske gospodina Zorana Milanovića središnjoj Bosni. Premijer Republike Hrvatske Zoran Milanović posjetio danas samostan u Gučoj Gori kod Travnika i bolnicu dr. Framato Nikolić u Novoj Biloj, a najavio da će Hrvatska nastaviti pomagati ustanovama koje su iznimno bitne, kako za BiH Hrvate, tako i za sve građane Bosne i Hercegovine. Hrvatska je u proteklih 20 godina u bolnicu u Novoj Biloj uložila 95 milijuna maraka, a Milanović je danas rekao da će potpora biti nastavljena. Bolnica je izgrađena uglavnom novcem građana Republike Hrvatske, odnosno novcem poreznih obveznika, kako se to hladno kaže. Ulagat ćemo i dalje jer je bolnica važna za Hrvate, ali i za sve ljude ovog kraja. Ono što je do sada uloženo za ovaj kraj je puno novca, a za Hrvatsku je to kroz 20 godina ništa. Na godišnjoj razini se toliko podijeli raznim prijateljima, nogometašima i drugim likovima, rekao je Milanović. Direktor bolnice u Novoj Biloj, Velimir Valjan, rekao je da je ova ustanova aplicirala za novac iz Republike Hrvatske za projekt izgradnje šeste lamele. Projekat izgradnje šeste lamele kako bismo napravili jednu cjelinu, jer izgrađeno je pet lamela od planiranih osam, ali mislimo da je šest lamela za ovakav tip bolnice optimalno, jer imamo nekih tehničkih problema vezano za nedostatak prostora, izmještaja pojedinih odjela koji ne bi trebali biti u podrumskim prostorima kao što je transfuzija, a dobit ćemo i novi 25 postelja, tako da ćemo biti bolnica sa 175 kreveta koja prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji je optimalan broj postelja za bolnicu. Naravno, to omogućava i uposlenje novih 30-ak ljudi, da na taj način damo svoj doprinos zadržavanja ljudi na ovim prostorima. Svjedoci ste da zapravo srednji stručni medicinski kadar masovno odlazi u susjedne zemlje i plašim se ukoliko nešto se ne napravi. Na tom polju, evo, mi pokušavamo da ćemo mi doći u situaciju za par godina da nas neće imati tko liječiti na ovim prostorima. Evo, upravo to sam htjela pitati, vi ste i nedavno, sve do nedavno isticali ovaj veliki problem da liječnici kojima je bolnica plaćala specijalizaciju, jel, negdje vani, pa i unutar Bosne i Hercegovine u tim većim, jel, kliničkim centrima ne vraćaju se ovdje. Je li to riješeno, kako je sad stanje i tako? A danas mogu reći da takvih problema nema. Mi smo danas u situaciji da zapravo kada smo se kadrovski popunili, a znam da je na području Središnje Bosne situacija takva i drugim ustanovama, zapravo mi smo došli u situaciju da mladi ljudi koji sad završavaju medicinske fakultete, a sa ovih su prostora Središnje Bosne, da ih mi ne možemo zaposliti. Mi smo bili primorani prije 10 godina pod navodnicima uvoziti ljude izvana. Mi imamo u ovoj bolnici uposlene ljude iz Beograda, iz Kragujevca, iz Banja Luke, sa svih strana, a evo došli smo u situaciju da sada djeca završavaju i ne možemo ih primiti. Upravo izgradnja ove lamele jeste doprinos tome da omogućimo tim mladim ljudima, dakle, da počnu svoj život ovdje, pa u trenutku kad steknu nekakvo iskustvo, onda kao već etablirani stručnjaci odlaze u druge države, pa će imati lakši put. Gvardijan samostana u Gučoj Gori Drago Pranješ rekao je da nije cilj samo tražiti pomoć od Hrvatske, nego je od iznimne važnosti da svi koji dođu u posjetu prepoznaju živo bilo hrvatskog naroda u Središnjoj Bosni. Međutim, kako kaže, zbog nedostatka novca svaka je pomoć dobrodošla, a Hrvatska je to za ovaj samostan i obećala. Gvardijan je podsjetio da je samostan u Gučoj Gori zapaljen 45. godine, te da je ponovno stradao u proteklom ratu. Devastirana je knjižnica i pokradeno je sve što je bilo vrijedno, tako da ponovno moramo ispočetka. No, najveća šteta je činjenica da u Gučoj Gori danas živi 850 stanovnika, a bilo ih je više od 3000, rekao je. Ministar zdravstva Županije Središnja Bosna, gospodin Nikola Grubešić, istaknuo u svom obraćanju medijima kako je mogućnost pomaganja ovoj bolnici te ostalim bolnicama naše županije jedan od prioriteta vlade. U bolnicu Nova Bila uložena su znatna financijska sredstva po pitanju opreme, ali i građevinskih radova. Poslušajmo što je ministar Grubešić rekao. Vlada kantona Središnja Bosna podržava investicije i ulaganje i primarnu i sekundarnu zdravstvenu zaštitu. Kada je riječ o ulaganjima konkretno u bolnice, mi smo kao vlada u posljednje 3 godine izdvojili znatna sredstva i to u bolnicu Travnik, bolnicu za plućne bolesti, tuberkulozu pluća. Naravno, evo, danas smo ovdje i u Novoj Biloj. Najvećim dijelom smo ulagali u opremu i u građevinsku adaptaciju, konkretno ovdje u Novoj Biloj.
U zadnje dvije godine radimo jedan projekat poboljšanja energetske efikasnosti i on će, ja mislim, iduće godine se završiti, što će imati za rezultat da pacijenti i uposlenici imaju bolji ambijent kad je u pitanju rad i boravak, a naravno ostvarit će se znatne financijske uštede. Ovo nije kraj tih projekata, naprotiv, ovo je znači početak. Danas ste svjedočili, bili ste ovdje, imamo obećanja od predsjednika Vlade Republike Hrvatske da će dati inicijalna sredstva za izgradnju 6 LMLE. I mi se nadamo da ćemo kao vlada kantona Središnja Bosna sufinansirati ovaj projekat i druge projekte kao što smo do sada sufinansirali. Tijekom posjete Središnjoj Bosni premijer Hrvatske sastao se sinoć sa poduzetnicima iz Viteza, sa kojima je razgovarao o mogućnostima dodatnih investiranja. Milanović je danas najavio mogućnost otvaranja konzularnog ureda Republike Hrvatske u Središnjoj Bosni. Milanović danas nije želio komentirati političku situaciju, naglašavajući da je on premijer Republike Hrvatske.